Inače, no, znate mi reći status toga predmeta. Šta je? Status je da je zaprimljen, odgovor nikakav ne dajem. Molim? Predmet je zaprimljen, odgovor nikakav. Znam da je zaprimljen, ja sam ga donijela, da. I? Ništa. Kako ništa? Pa mislim, ne razumijem više nikada se zovem trenutno, koje stvari imamo sa prilazima, ništa vam nema za odgovor. Je to vaše mišljenje ili je... Ne, ne, je ništa ne mogu ni odgovoriti. Ne, nikome ništa, mislim, ne sam kako rekla. Niti se daje odgovor, niti mi je ko rekao da ga dam, niti kakav da dam, niti ništa. Eto. Čekajte, postoji povjerenstvo koje ima određene članove... Na nikakvom povjerenstvu predmet nije bio. Zbog čega? Jeste, vi ste dužni proslijediti, jeste vi proslijedili sa koje strane na prvi? Ja bih vas stvarno molila da me na nas poštevite, vi da me razumijete. Gospođo, ponedjeljka pokušavam da dobite ove informacije, meni je žao, ja... Ma da do mene krcati smo prelazili na neki drugi država. Ali gospođo, ovo što ja tražim je znači samo informacija od jedne sekunde. Mene samo zanima, evo... Informacija usmena je od sekunde da na rad toga nastavnika nikakve primjedbe nema. Na rad njega kao nastavnika... Ima, ja sam stavila primjedbu. Ja sam stavila primjedbu u vidu zahtjeva za pokretanje stegovnog postupka. A vidite da ima primjedbe. Da, i šta je s time zanimljivo? Da li ste vi to proslijedili kome ste morali? Kao tajnik, sukladno tom pravilniku. Jeste vi to proslijedili iz ove kancelarije nekome? Pitam, gospođo, jeste li proslijedili? I želim papirnate dokaze da vidim kome ste proslijedili. Oprostite, u ovom trenutku ne mogu s vama o tome. Ko je ovdje za službenik informiranja, bili mi samo to rekli. Jer ću ovo potražiti, ove podatke, informacije, zahtjevom za pristup informacijama. Jel mi se čini da ste vi to zadržali ovdje, da niste nikom... Da, da, tu je, jer mi niko nije dao u rad. Gospođo, ne treba vam uzeti, vi kad dobijete morate proslijediti. Hoću vas ja učiti pravilniku, neću vas ja podučavati, jer znate savršeno. Zašto niste proslijedili, hoćete mi reći, zašto držite to ovdje, kod vas? Vi ne smijete to zadržavati. Znači, zašto niste proslijedili? Ovi članovi vijeća, povjerenstva, ne znaju uopće o tome da to ni postoji. Zato niste dobili. Baš je usmjeno... Zna dekan. Zna dekan, jer sam mu ja slala e-mail posebno. Zna dekan, ne. Dobro, jeste li mu proslijedili? To pitam u papirnatom smislu. Ne, tu je. Ja vas molim, nemojte me provocirati. Ja vas provociram. Gospođa, vi ne radite svoj posao i kršite zakone. Prekršite se pravilnik. Zašto vas ja provociram? Vi ne radite svoj posao. Ne radim zašto da... Zašto sabotirate ovo? Zašto sabotirate? Previše, gospođo. Držimo se ovdje, ne mogu diskutirati o drugim stvarima, nije u mojoj nadležnosti. Meni je žao ako ste preopterećeni, ali ovaj dio ne smijete, gospođo, zadržavati, namjerno zadržavate. Zbog čega niste to proslijedili? Odmah. To se mora odmah proslijediti i dekanu i ostalim članovima vijeća. Vi to niste napravili. Čujte, mi vam stvarno ne radimo, mi radimo u dogovoru, dekanske kolegije... Gospođo, postoji pravilnik, postoji pravilnik kako se vi svi morate ponašati, postoje zakoni koje morate poštovati. Nijedno ni drugo ne poštujete, je li tako? Je li to sve što imate mi reći? Hoćete li vi to proslijediti sad, danas, odmah? Ne, danas odmah i sigurno neću. A, hoćete li ikada? Sigurno neću, nije to ono da vam ja kontriram, ono neću. Gospođo, već par mjeseci to držite. A trebali ste odmah proslijediti. Radi se o teškom kriminalu. Je li mislite da bi ja to držala da neko želje procesuiram dalje? Gospođo, ma o čemu, vi brkate pojmove. Vi kažete, zar mislite da bi ja držala da je neko želio? Gospođo, vaša je dužnost da vi to procesirate nadalje. Vaša je dužnost. Dobro. I šta ćemo sad, vi ste pravnica. Ne mogu vas ja učiti vašem poslu i zakonima, jel tako? Jel tako? Ja vas čujem, vi ste primjedbu stavili... Ne stavila, nego je i donijela osobno, a vi je zadržavate. Zašto je zadržavate? Zbog čega? Ko vam je naredio, možete li mi to reći da je zadržavate? Pa ne bi trebalo. A pa nemojte da sada podnosim i protiv vas zahtjev za stegovni postupak, jer se ovo zove sabotaža. Ovo nije ništa drugo nego sabotaža i blokiranje. Zašto to radite, gospođo Raos? Zbog čega? Šta ćemo sad? Sad
Sad ću vas ja zamoliti da mi izađem. Izađu i svakako da ću izaći. I da gospođa, mi sam dobila dekanu još jedan put pa da vidimo šta ćemo. Ma, gospođo, vi nemate očigledno tragova pismenih da ste to dekanu proslijedili. Vi morate nemam. Imati... More, nemate nemam. Ništa. Meni ne treba vaša verbalna spika sa dekanom. Ne moraš gotovi. Evo izlazi. Izlazi, nije ništa tajna. Stvarno se nadam da smo gotovi, da. Vi ste još i bahati, gospođo, o čemu vi pričate? Ja nisam došla od tebe... To je jedna osobina koja se meni najmanje može pa... Pa, kako... Iz čega je zato, gospođo, što mi niste odgovorili ništa konkretno, ne znate ni kad ćete predat, zadržavate ovdje ovaj zahtjev za stegovni postupak, sabotirate, svašta radite i vi mi kažete iz čega da izvlačim to. Pa o čemu vi pričate? Gospođo, vas građani Hrvatske plaćaju da radite posao sukladno zakonu, a ne da štitite nečije interese i nečije zločine. Ovako ste suučesnik. Hoćete li pitam vas lijepo, hoćete li proslijediti moj zahtjev? Niste mi odgovorili. Kada ćete ga proslijediti u fizičkom smislu, u papirnetom smislu? 10.10. Gospođo, a šta s onim dijelom u pravilniku gdje kaže da se treba to odmah proslijediti, hoćete da vam ga naslikam, taj pravilnik, tu odredbu? To je naš pravilnik, je tako? Vaš, da. Vi ste ga donijeli, zašto ste ga vi donijeli kao fakultet, zašto ga ne prakticirate? Zbog čega? Možda za to. A zbog čega? Nikad nisam imali za ovim potrebe, pa nemamo ni prevelike prakse, ali dobro, pročitat ću ga ponovo, napravit ću nego. Gospođo, to nemojte sada me izaziva da kažem ono što nije primjereno, da vi ćete sad pročitati ponovo. To je odgovor koji ste mi rekli, prihvaćam ga. Ok, čao, doviđenja.